ti gledaš Studomat TV, tvoj vodič kroz studentski život. Ako pet mašina u 5 minuta napravi 5 dijelova, koliko vremena treba da 100 mašina napravi 100 dijelova? Možete li vi riješiti ovu mozgalicu? Posjetite rubriku Studentske mozgalice na studomat.ba i provjerite vaše rješenje. Rješavaj studentske mozgalice, zagrij moždane vijuge i spremno dočekaj ispitne rokove. Gledaj Studomat TV i čitaj studomat.ba. Ti gledaš Studomat TV, tvoj vodič kroz studentski život.